Dobar dan i hvala vam lijepa što ste došli. Evo, danas je zadnji dan ove naše dvotjedne kampanje u drugom krugu izbora za gradonačelnika grada Zagreba. I red je da se još jednom vidimo, red je da prokomentiramo sve ovo što se događalo u zadnja dva tjedna. Da ne bi slučajno nešto zaboravio, napravio sam si mali podsjetnik, pa mi nemojte zamjeriti. Osnovna riječ koja je obilježila ova zadnja dva tjedna je riječ huškač. Dakle, huškač, tko je huškač? Ja sam huškač. Što znači huškati? Ne znam jeste li nekad pogledali u enciklopediji, ali huškati znači, evo zapisao sam točno, poticati na pobunu i sukobe, huškati se može primjerice na rat, huškati na tučnjav. Jedino što se događalo kad je ova kampanja u pitanju s moje strane je inzistiranje na istinu. Nisam tražio ništa drugo nego da se neko očituje na iznošenje istine. Istina je da je gospodin Tomašević i platforma Možemo iznikla i izrasla iz situacije u kojoj su se okrenule stotine milijuna kuna. I mi smo vrlo jasno i vrlo točno govorili cijelo vrijeme, taksativno pobrajajući iz kojeg izvora su ti novci dolazili. I upozoravali smo da bi bilo pristojno odgovoriti, bez obzira na podnesena izvješća, zašto se trošilo od 50, 60, pa čak do 90% tih novaca za što? Za plaće. Dakle, za punjenje vlastitih čepova. Nisam lupao u lonce, nisam, ne znam, gurao kante za smeće, skakao u kontejnere, nisam vršio atak na način da sam se valjao po podu, vezao za drvo, niti bilo što drugo radio. Samo sam sa svojim timom iznosio podatke. Da ljudima koji prate ovo sve skupa kažem da nas žele voditi i ovaj grad žele voditi ljudi koji nemaju dana radnog staža i vrlo su vješti u sisanju novaca. Moj savjet neko večer na jednoj televiziji pa i danas je, ljudi, nemojte ništa raditi, osnujte udrugu i zarađujte na taj način. Jedino što sam uspio shvatiti da sve te strukture, sve, povezuje samo jedna stvar, novac bez motike. To je jedino što njih povezuje. Oni, ako su se ikada u životu uznojili, to je bilo jogirajući ili igrajući basket, ali to je već njihov problem. Ono što želim također reći je da se sad normalno svaki hrvatski građanin, svaki građanin grada Zagreba pita u ovom drugom krugu imamo li rješenje i koje je to rješenje. I ja znam da im je teško prihvatiti da rješenje može biti upravo s tog spektra demokršćanstva i konzervatizma. I zato mislim da je ono što će se dogoditi u nedjelju, ne samo izlazak na drugi krug glasovanja, nego svojevrstan referendum, i to smo komunicirali cijelo vrijeme, jer to će biti referendum na kojem će se građani imati prigodu očitovati o nekim stvarima o kojima se nisu mogli očitovati. Eto vam sada referenduma umjesto svih onih koji su nam uskraćeni. I svaki glas je bitan. Svaki glas. Bitan je glas i branitelja, i poduzetnika, i obrtnika, i sportaša, i kulturnjaka, i prosvjetara, i umirovljenika, i intelektualaca, i radnika, a posljedice bitan je glas mladih ljudi. I to od onih koji su tek, evo, sad maturirali, pa su neki dan ničim izazvani, što je opet bilo indikativno u javnom prostoru, pjevali moje pjesme hodajući po Zrinjevcu i sudjelujući u zabranjenoj norejadi. Dakle, od njih pa do onih koji sad studiraju i razmišljaju već o tome kako će napustiti, nažalost, ovu našu zemlju zbog toga što vide da u toj kontaminaciji korupcije i klijentelizma za njih možda nema mjesta. I zahvaljujem svima, prije svega vama medijima na tome što ste nas pratili u ova dva tjedna. Zahvaljujem svojim zamjenicima, doktorici Lederer i doktoru Dobroviću koji je trenutno, nećete mi vjerovati, na poslu kako radi. Zahvaljujem svim ljudima iz Domovinskog pokreta i našim koalicijskim partnerima koji su me podržavali, svim ljudima s kojima sam se u ova dva tjedna sreo, rukovao i vidio, i siguran sam da u nedjelju možemo napraviti jednu kvalitetnu promjenu i pokazati da možemo i obraniti svoj sustav vrijednosti uz dužno poštovanje svima i na taj način grad Zagreb učiniti gradom koji neće svijetiti samo
na karti Hrvatske i neće biti u njega uprte samo oči svih Hrvata iz svijeta, nego će svijetiti na karti Europe i ovoga cijeloga našega svijeta, naše planete, kao jedan grad u kojemu vlada poštenje i odgovornost. Ne, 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 ne